Dobar dan. U Gacku je ispaljen jedan metak na kuću porodice koja se 32 godine nakon progona usudila da izgradi novu kućicu na mjestu stare poručene kuće. Poruka je jasna. Ne vraćajte se, ne vraćajte se ni za vikend, ni ponekad, ljeti, nikad, nikako. Još jednom, bolje vam je da ne razmišljate, zamišljate kakav bi ovo bio dan da je metak ubio nekoga, ali ipak razmislite o tome. Za pohvalu je brza reakcija obje entitetske policije, ali i načelnika Gacka. Sigurnosna situacija u državi napeta. Tenzije već mjesecima, kao i uvijek povratnicima najteže. U Gackom je jučer napadnuta porodična kuća. Pucano je na kuću porodice Krvavac, koja je u obnovi. Prema riječima mještana, i ranije su ih zastrašivali. Niko nije povrijeđen jer porodica još uvijek nije uselila u kuću. Prema riječima vlasnika, svratili su da obiđu kuću i zatekli nevjerovatan prizor, polomljena stakla. Kako kažu, napadači su vjerovatno mislili da su tu za 1. maj. Odmah su pozvali policiju. Mještani u strahu. Povodom ovog slučaja oglasio se i ministar unutrašnjih poslova RS-a Siniša Karan, koji je rekao da policijski službenici zajedno sa postupajućim tužiocem aktivno radi na rasvjetljavanju ovog događaja, te da je uvjeren kako će počinioci uskoro biti otkriveni. Napad je osudio i Milorad Dodik. Razgovarao sam s ministrom unutrašnjih poslova RS-a i zatražio hitnu akciju u pronalaženju napadača. Načelnik općine Gacko Ognjen Milinković poručuje da se uzda u policiju i tužilaštvo. Najoštrije osuđujem ovakav jedan čin, gnusni čin, jedan vandalski čin, kukavički čin. Javnost u BiH i inače sve ljude pozvao bih na primjer života u Gacku i da dođu da provjere kako ovdje povratnici žive i kako sarađuju i Srbi i Bošnjaci, i kako opština radi i kako oni rade žive sa opštinom, da bi to mogao da bude jedan primjer. Šta možemo, dešavaju se ovakve stvari. Tu smo da pokažemo da je ministarstvo uvijek na svakom pedlju zemlje Bosne i Hercegovine tu za povratnike. Mi mogu računati na nas u punom kapacitetu ministarstva. To smo pokazali dosadašnjim radom, kao i ovim primjerom kuće koja je napadnuta. To je kuća koju obnavljamo projektom ministarstva i sam čin ovaj koji se desio, odnosno nedjelo, je na neki način možda i poruka da neko nije zadovoljno što se život vraća u Gacku, da neko nije zadovoljno što ljudi se vraćaju na svoje snose i svojim neodgovornim izjavama političari iz entiteta Republika Srpska, te također ih pozivam da budu odgovorniji u svojim izjavama, u svojim nastupima, jer vidimo da se to može često reflektovati na neki najružniji način mogući za povratnike i za sve građane. Duška Jurišić, zamjenica ministra za ljudska prava i izbjeglice, obišla mjesto napada te poručila da ako gatačke vlasti imaju iskrene namjere da se malobrojni bošnjački povratnici osjećaju sigurno, za početak bi trebalo ukloniti mural Ratka Mladića. Veličanje ratnih zločinaca je krivično djelo. To bi bio dobar znak da je pucanje u kuću Hame Krvavce samo incident, a ne poruka Bošnjacima da nisu dobrodošli, poručila Jurišić. Kristijan Schmidt također je osudio napad te pozvao sve institucije da identificiraju sve umiješane osobe. Ponavljam svoj jasan stav da svaki oblik zastrašivanja povratnika predstavlja kršenje aneksa 7 Dejtonskog mirovnog sporazuma i neprihvatljiv čin koji treba biti procesuiran. Nermin Nikšić uputio je dopis Miloradu Dodiku i Radovanu Viškoviću. Nažalost, većina ovih napada motivisana je mržnjom i netrpeljivošću na vjerskoj ili etničkoj osnovi. Napadi sežu do vrijeđanja, zastrašivanja, fizičkog ugrožavanja, napada hladnim oružjem, pa sve do posljednjeg slučaja u Gacku, napada uz upotrebu vatrenog oružja. Smatram da je u ovim bremenitim vremenima na najvišim dužnosnicima posebna odgovornost za sigurnost, jednakopravnost i zaštitu naših najugroženijih kategorija stanovništva, u koje nažalost, ali očigledno spadaju i povratnici. Pokažite da su napadi na povratnike neprihvatljivi. Ako izostane reakcija institucija, ako se odgovorni za napade na povratnike ne sankcionišu, te ako još svojim izjavama političari podgrijavaju netrpeljivost, onda to više ne možemo smatrati samo incidentima i dijelom pojedinaca. Postupajući tužilac se nije mogao izjasniti ima li ovom događaju elemenata krivičnog djela, te je naložio da mu se dostavi izvještaj o poduzetim mjerama i radnjama.